usklađen s Božjim osjećajima i svoje misli uskladiti s njegovim mislima, svoju logiku, ljudsku logiku uskladiti s njegovom logikom. Božji osjećaj i misli su oni osjećaji i misli koje spominje Izaija opisujući Boga kao onoga koji je velikodušan u praštanju, čije su misli i puti daleko iznad naših misli i putova. Imati istu misao kao Bog, imati iste osjećaje kao Bog, znači kao i Bog, biti velikodušan u praštanju, dijeliti Božju velikodušnost, dijeliti njegove osjećaje. Onaj, samo onaj ko tako čini, doista postaje radnik Božje vinograda. On može biti fizičan, ali on ako ne dijeli Božje osjećaje, je više problem u vinogradu nego li onaj koji doista donosi korist. Jer onaj ko ne dijeli Božje interese, ne može dijeliti njegovo poslanje. Sve ostalo je zavaravanje i sebe i drugih. Takav zapravo nema onaj koji je preuzeo Božje osjećaje i koji slijedi Božje putove, on nema više svoj interes. On Hristos dijeli Hristov interes. O tom interesu govori sveti Pavao u poslanim Filipljanima kad kaže da mu je živjeti Krist. Ako nam je živjeti Krist, sve drugo postaje relativno. Važan je samo Isus Krist i njegov interes. Hoćete li od tajstvo vjere, kako veli apostol, čuvati u čistoj savjesti i tu vjeru propovijedati riječju i djelom prema evanđelju i crkvenoj predaji? Hoću. Sveti Andrija, moli za nas. Sveti Ivane, moli za nas. Blaženi Antone Muziću, moli za nas. Svi sveti mučenici, molite za nas. Sveti Antone Pustinjače, moli za nas. Sveti Augustine, moli za nas. Sveti Atanasije, moli za nas. Srce moje i moje tijelo, među Bogu živogu. Blaženi Bog, nasljedovatelji njegova Sina Isusa Krista i u svijetu služitelji jedinstva i mira. Amen. I sve vas ovdje okupljene blagoslovio sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Amen.